Draga braćo i sestre, drage Zagrepčanke i Zagrepčani, pred nama je još jedno u nizu, kako mi to kažemo u ovom kraju, proštenje, odnosno proslava svetkovine Majke Božje od Kamenitih vrata, kojom želimo zahvaliti za milosti koje smo po Marijinu zagovoru dobili za svoj život, za svoje osobne ili zajedničke potrebe. Moglo bi se reći da Zagreb ima nekoliko važnih duhovnih centara. Želim ovdje spomenuti dva. Duhovno središte svakako katedrala s grobom blaženog Alojzija Stepinca, koja je svakodnevno puna i zrači svetost blaženog Alojzija iz tog područja. Ali toplo srce grada Zagreba su Kamenita vrata, gdje se dnevno stotine, možda čak i tisuće vjernika koji prolaze kroz taj prolaz, makar kratko pomole, zastanu, pogledaju lik Marijin i zatraže milost ili zahvale za primljenu pomoć. Tako to srce Marijino na Kamenitim vratima, njezina majčinska briga, bdije nad gradom Zagrebom, bdije nad našim vjernicima. I stoga to vjernici prepoznaju svake godine o svetkovini zaštitnice grada Zagreba. Tisuće se vjernika slije u katedralu u procesiju kojom izražavaju svoju zahvalnost i svoju vjeru. Stoga vas, dragi vjernici grada Zagreba, pozivam na ovu svetkovinu. Dođite u srijedu 31. svibnja u 19 sati na svetu misu u katedralu, a zatim u svečanu procesiju kojom ćemo lik Majke Božje vratiti na njezino mjesto u Kamenitim vratima. I ove ćemo godine proći kao i prošle onim duljim putem kroz Ilicu i Mesničku ulicu. Pokazalo se da je to lijepi hod, da se lijepo razvije procesija i zapravo želimo na taj način posvjedočiti svoju vjeru i pred svijetom i onim građanima grada Zagreba koji baš nisu često u crkvi.